rečeno da ovo ne traje dugo. Čuli ste povodom mjeseca hrvatske knjige koji počinje sutra i traje mjesec dana. Knjižničarka i naši učenici su priredili kratku prezentaciju, pa ćete vidjeti o čemu se radi. Samo bih vas molio za mir i tišinu. Poslije toga 3 razreda imaju nastavu, lijepo će se vratiti u miru i tišini, a ostali će polako ići svojim kućama. Ima li pitanja? Sve jasno? Evo, predajem riječ Ivanu Radmanu. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Okupili smo se ovdje kako bi vas ja i moja kolegica Izabela upoznali sa vrlo važnom manifestacijom Mjesec hrvatske knjige. Knjižnice grada Zagreba preuzele su na zamolbu Ministarstva kulture Republike Hrvatske u svibnju 1995. godine organizaciju manifestacije Mjesec hrvatske knjige. Ta se manifestacija održava svake godine od 15. listopada do 15. studenog u cijeloj Hrvatskoj. Popraćena je književnim tribinama, izložbama i kvizovima. Manifestacija Mjesec hrvatske knjige 2011. posvećena je pjesništvu i nosi naziv Čitajmo pjesnike. Zna li netko možda što je Interliber? Evo sad ću vas ja upoznati. U vrijeme mjeseca hrvatske knjige u Zagrebu se na Zagrebačkom velesajmu održava i međunarodni sajam knjiga i učila Interliber. Ove se godine Interliber održava od 8. do 13. studenog. Što mislite, zašto uopće čitamo knjige? Moramo. I mislio sam da ima reći za. Da bi uživali u čitanju, da bi učili, da bi obogaćivali vlastiti rječnik i kvalitetno provodili slobodno vrijeme. U Hrvatskoj postoji Hrvatsko čitateljsko društvo. Njihova web adresa je www.hcd.hr. Znak prošla je Hrčak. Ako se netko želi učlaniti u društvo, neka zamoli našu knjižnicu. Tijekom mjeseca hrvatske knjige, naša školska knjižnica organizirala je prikupljanje knjiga koja više ne trebaju. Zato molim sve učenike, učitelje i sve djelatnike koji rade na ovoj školi da daruju barem jednu knjigu za školsku knjižnicu. Hvala na pozornosti, a svi učenici koji imaju 6. sat neka se vrate na nastavu.